Parkacija. Možete li nam reći u kakvom su stanju žrtve koje su tamo? Ono što je bitno da žrtve jučerašnjeg tragičnog događaja su stabilno pod kontrolom liječnika, primaju svu moguću zdravstvenu skrb i ovom prilikom zahvaljujem se naravno djelatnicima bolnice što evo brinu o našim pacijentima. Koliko ih je u Papiraci? Četvero. Rekli ste nam isto tako da će biti proglašen i dan žalosti ovdje? Tako je, s obzirom na ove tragične okolnosti, sutrašnji dan, 24. srpnja, bit će dan žalosti i na području grada Daruvara. Ovom prilikom izražavam duboku sućut ljudsku svim obiteljima poginulih i nažalost ovo je nešto što nas je sve potreslo, evo to je bilo jučer, ali mislim da evo svi ste vidjeli ste u gradu u jednom stanju šoka i ne vjerit se da se tako nešto može dogoditi u Hrvatskoj, a posebno u Daruvaru koji je, ali ono što vam reći, bio miran i siguran i bit će i dalje. Ovaj jedan izolirani slučaj nas neće pokolebati. Kažete, jedan sa policijom imamo odličnu suradnju, znači to se vidi na kraju krajeva i na broju kriminalnih djela koja su minimalna kod nas u gradu. Mislim, ja mogu samo pohvaliti, opet i zahvaliti i policiji i hitnim službama koje su odradile jučer i opet s druge strane puno ljudi nas je zvalo od Pule do Vukovara, nudilo pomoć i ja im se svima zahvaljujem što ovim teškim trenucima su bili tu uz nas. Znate li možda koje je stanje žrtava koje su u veteranskom domu? U veteranskom domu su svi stabilno, samo korisni zapravo premješteni s obzirom da ne mogu biti momentalno u domu. Oni su na sigurnom, imaju svu zdravstvenu skrb, s obzirom da se radi o težim slučajevima, većinom nepokretnim gospođama u godinama, tako da mislim da nema bolje lokacije za skrb. Još zadnje pitanje, oni će tamo ostati, vjerujem, jer u domu ne mogu više? Pa sigurno neko određeno vrijeme dok se situacija u domu ne sredi.